Hrvatska turistička zajednica objavila je top 10 destinacija po najviše ostvarenih noćenja u 2020. uključujući komercijalni i nekomercijalni smještaj. Na prvo mjesto s gotovo 2,3 milijuna noćenja zasjeo je otok Vir. Znate li gdje se nalazi Vir? Mislite mjesto Vir, grad Vir. Ja mislim da je tamo oko Čapljine. Kako? Vir. Što je to? Vir. Vir. Kraj Metković. A, i tamo na onome otoku, ali kako se zove? Da, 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 čula sam, je. Dole kod Metkovića, preko, tamo ono ide se... Vir je naselje i općina na istoimenom otoku smještenom u sjeverozapadnom dijelu Dalmacije, a po turističkim rezultatima prati ga Rovinj s 1,8 milijuna noćenja. Dubrovnika na listi top 10 destinacija po ostvarenim noćenjima u 2020. nakon dugo godina uopće nema. Pa čudno, ja sam da mi je čudno. Pa slušajte, ne znam što bi rekla. Može bit. Ja slušam stalno kako reklamiraju Čapljinu kao lijepi grad za život. Postavlja se pitanje tko je glavni krivac za porazne turističke rezultate i činjenicu da smo nekad bili na vrhu, a od prošle godine ni u prvih 10. Mislim da je masu tih rezervacija bilo otkazano zbog takve situacije sa koronom. Sve korona, bili smo top destinacija, sada zbog korone nismo. A kako korona nije smetala Viru, na primjer? A zato što mislu da su na otoku, na moru i da je možda manje nego što je u nekakvom centru grada i gdje je velika urbana sredina. Korona je posljednjih mjeseci postala izlika za sve. Za svaki loši rezultat, neuspjeh ili pak jednostavno nemar onih koji bi trebali koordinirano i kvalitetno obavljati svoj posao. Znači, situacija oko korona krize naravno je uvelike doprinijela rezultatima koje imamo mi tu u gradu Dubrovniku u kalendarskoj godini 2020. Međutim, činjenica je da je bila apsolutna inertnost, da se dogodila jedna neusklađenost, da se nije radilo na način na koji se trebalo raditi. Mislim, to nisu zapravo nikakve kritike, nego to su činjenice. Kao rezultat nekoordiniranosti, neusklađenosti i nedonošenja pravih odluka, kaže Skvrce, tu smo gdje jesmo. A kako izgleda, kaže, neće biti puno bolje ni u idućoj sezoni. Ja zaista ne vidim nikakve aktivnosti. Ja ne vidim zapravo turističku zajednicu grada Dubrovnika da se niti jedan put oglasila od početka, zapravo u zadnjih nekoliko mjeseci, bilo kakvom preskonferencijom ili nekim informacijama koje su zaista vrijedne. Postavlja se pitanje u kojem se smjeru kreće strategija naše turističke zajednice, ali i grada Dubrovnika. Cijela je priča ističe Skvrce u nekoj magli, a izgleda da ni u ovu sezonu ne ulazimo ništa pametniji niti spremniji. Hoće li se ponovno povlačiti priča o famoznim milijunima ili će ove sezone biti nešto drugo na repertoaru, pokazat će mjeseci pred nama.